više o tome. Ovo je četvrta samostalna izložba Hrvojeva u ovome kultnom prostoru koji već 90 godina ima kontinuiranu izložbenu djelatnost. I Hrvoj je ovog puta napravio veliki iskorak u svome radu, vjerojatno ovo jedan eksperiment, ne znam da ćete se kretati dalje ovim smjerom. Ima tu dosta još područja za istražiti i jako je zanimljivo kako nas je uvukao u dijalog s radovima, jer mi smo suautori ovih radova dok ih gledamo i vežemo naš neki fundus simbola za te grafizme, ali ne bi ja puno o tome, nisam povjesničar umjetnosti i Toni Horvatić koji je kustos ove izložbe ovaj dan nije mogao biti prisutan u Zagrebu, ali bi Hrvoje mogao malo više od ovih radovima reći i objasniti nam o čemu se uopće tu radi. Da, reći ću vam to reći, prije svega, drago mi je da ste došli, zahvalio bi se Vici i Gulu, zahvalio bi se Toni Horvatiću koji je napisao krasni tekst, nažalost ne može biti ovdje večeras. Zahvalio bi se isto tako i Branku Franceskiju iz Galerije Medina koji mi je ustupio ove krasne okvire za izložbu koji su podigli ove radove koji su inače rađeni na nekakvim starim i odbačenim papirima. Većina tih papira zapravo je negdje skupljena po kontejnerima ili sam ih dobio od nekoga kako me više nisu trebali, znači svojevrsni arte povera. I taj trenutak je ključan zapravo kad imaš jeftini materijal koji ne košta ništa, onda ti to omogućava apsolutnu slobodu i da slikaš bez straha i da slikaš spontano.